Dobar dan, ja sam Marijana Novina, voditeljica arhiva Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu. Baš mi je čast da baš na današnji dan imam prezentaciju. Danas je, kao što znate, svi kolege, Međunarodni dan arhiva. I ovom prilikom svima čestitam taj dan. Dakle, ova prezentacija zapravo zove se Arhivske priče umjetnosti, jer je naš arhiv koji je nastao od samog početka rada Akademije likovnih umjetnosti od 907. i od tada se čuva, zapravo jedan specijalni, ili kako u Zakonu o arhivskom gradivu i arhivima se navodi, specijalizirani arhiv. Naše gradivo se čuva od samog početka rada ustanove. Tada to nije bilo, taj arhiv ustrojen kao služba, već su se prvi utemeljitelji likovne akademije, tada više škole za umjetnost i umjetni obrt, a to su bili profesori, tada ih je bilo samo nekoliko, oni su vidjeli važnost da je potrebno čuvati i oformiti, mogli bismo reći, na neki način te zbirke, pa tako imamo, sad ćemo malo preskočiti da vam pokažem, od samog početka profesori imali su svijest o potrebi čuvanja radova, i pa tako imamo zbirku, oformila se već 907. zbirka sadrenih odljevaka, čuvao ju je, to jest oformio i brinuo o njoj profesor Frangeš, zbirka umjetničkih radova, profesor Šenoa, a knjižnicu je vodio profesor Crnčić. Dakle, Akademija likovnih umjetnosti, Sveučilište u Zagrebu ima vrlo dugu i zanimljivu povijest. Mogli bismo reći da ona cijela arhitektonski i sadržajno jedan veliki artefakt, jel? Osnovana je, proizašla je iz prvih ateljeja koje je gradio 1895. Hermann Bolle, prvih 6 ateljeja za umjetnike. 907. se formalizira naziv ustanove, osniva se privremena više škola za umjetnost i umjetni obrt, tada kreću i do gradnje. 908. se također osniva ljevonica bronce i sadre. 21. i 54. imamo do gradnje, jer naravno kako je interes rasao, tako je trebalo i proširiti prostor. Zadnja do gradnja je bila 54. na jugoistok, gdje je novi taj dio akademije, kad su se osnovali i neki novi odjeli, a 2007. je predviđen, to jest napravljen projekt pod nazivom ALU Art Forum, koji predviđa proširenje Akademije likovnih umjetnosti i gradnju zgrade jedne prema Ilici, međutim to je trenutno u tijeku. Mi se nadamo da će ovaj potres koji je 2021. moram reći jako oštetio našu ustanovu, pa se sad nadamo da ćemo vrlo uskoro početi sa obnovom zgrade. Uz ovu zanimljivu arhitektonski koncept zgrade, također Akademija likovnih umjetnosti ima i lijepi vrt koji se sa tim prvim ateljejima svrstava u nepokretno kulturno dobro, i u tom vrtu naši studenti često kad su lijepi dani imaju akt ili nekakve vježbe. Tu su čak neki nasadi od samog početka rada ustanove, znači od 907. godine. Da vam malo približim kakav je to arhiv Akademije likovnih umjetnosti, dakle rekli smo da je on specijalni arhiv. Specijalni arhivi mogu biti sveučilišni, gospodarski, arhivi vjerskih zajednica, naš je umjetnički arhiv.
Dakle, on se svrstava u prvu kategoriju stvaratelja javnog arhivskog gradiva i naravno da se na zaštitu tog gradiva primjenju propisi arhivski i o zaštiti kulturnih dobara. A rekli smo da je prema vrsti građe specijalizirani arhiv. Od samog početka smo rekli profesori uviđaju važnost čuvanja, dakle i dokumentacije i oformljuju fundus. Fundus je zbirka učeničkih, to jest kasnije studentskih radova koja se sačuvala do dan danas i čuva vrijednu građu koja je nastala u procesu nastave. Akademija kao i svaki arhiv ima više fondova, jel? Ali najvažniji, da vas sad ne gnjavim s detaljima, najvažniji fondovi su matični listovi, naravno zato što je akademija prvenstveno obrazovna, a kasnije i umjetnička i znanstvena ustanova. Onda tu je personalna dokumentacija svih profesora i zaposlenika akademije, jer ne smijemo zaboraviti da su zapravo je povijest Akademije likovnih umjetnosti, povijest zapravo uopće likovne umjetnosti naše Hrvatske 20. stoljeća. Mi svi likovni umjetnici koji su nešto značili za našu likovnu umjetnost su završili većim dijelom ovdje u akademiju ili su naravno kasnije postali profesori na istoj. Također tu čuvamo dokumentaciju i historijat ustanove i naravno planovi i nacrti izgradnje, te jedan jako zanimljiv fond, to je fotodokumentacija o radu na akademiji. Nažalost, u prvim danima akademije nemamo baš dakle, fotodokumentaciju iz tog doba, nešto malo, ali negdje tako, od 60-ih nadalje se tome posvećuje sve više pažnje, pa tako imamo skoro svake godine snimljene završne radove, završne izložbe studenata, sva događanja na akademiji i sl. Znači, tu su primjeri kako su izgledali neki stari indeksi i zaključna svjedodžba iz 40-ih godina kada se akademija zvala Državna umjetnička akademija u Zagrebu. Također glavni imenici, dokumentacija, rekli smo, dakle slikovni materijali, fotodokumentacija koja je uvijek najzanimljivija. Ovdje vidimo sliku bivšeg učenika i kasnije poznatog slikara Zlatke Price u svojoj klasi. I sad, u čemu je zapravo značaj našeg arhiva? Naš arhiv je okrenut studentima, profesorima prvenstveno i službama akademije. To je sve regulirano u pravilniku o zaštiti i čuvanju arhivskog i registraturnog gradiva, ali isto tako to je arhiv okrenut zajednici. U naš arhiv dugo godina, od kad je on zapravo ustrojen kao služba, to je bilo krajem 80-ih godina, dolaze istraživači, znanstvenici, on služi također nekim tijelima uprave za provjeru dokumenata, ali najviše moramo reći povjesničarima umjetnosti i povjesničarima. Također imamo pravilnik o elektroničkom gradivu i pravilnik o radu čitaonice arhiva. Mislim da je najbitnije pitanje i svih ovih pričica koje su potakle upravo ovaj projekt Kreativni arhiv, je zapravo kako približiti sveučilišni arhiv novoj publici. Tu nam se dolazi do isprepletanja arhivistike i muzeologije. U arhivistici se primjenjuju nekakvi novi pristupi, dakle arhiv nije više samo čuvaonica, nego uključivanje, vrlo je važno uključiti publiku, shvatiti koju publiku zanima određeno arhivsko gradivo. Dakle, u svakom slučaju morala bi se desiti transformacija arhiva iz spremišta u neko kulturno središte ili mjesto povijesnog interesa i značaja. Također, svaki arhiv bi morao biti uključen u društvene probleme.
Kako smo to mi shvatili, jel, da arhiv ne smije više biti čuvaonica, nego se okrenuti publici? Zapravo sve počelo 2015. Kada smo razmišljali da li bi se mi mogli uključiti u noć muzeja na Akademiji likovnih umjetnosti. I kolegica i ja, moram reći da je ta ideja krenula općenito da Akademiju prijavimo na noć muzeja od kolegice voditeljice Fundusa, Korane Kolarić. I sad smo razmišljali pa na koji način ćemo mi to približiti publici, da li će uopće ljudi doći. Ipak Akademija prvenstveno obrazovna ustanova, nije muzej. Međutim, sve više kako što smo razmišljali, dolazili smo na jako zanimljive ideje. I dakle, prvi puta Akademija sudjelovala u Noći muzeja od 2015. godine. Znate i sami da je ta Noć muzeja organizaciji Hrvatskog muzejskog društva koncipirana kao dinamična manifestacija s fokusom na dobre muzejske prakse, razvoj muzeja i razvoj muzejske publike. Dakle, naše prvo sudjelovanje je bilo na Noći muzeja 2015. Tadašnja tema je bila Izumi i otkrića, Nikola Tesla, univerzalni um. Kako mi imamo na Akademiji puno odsjeka, puno kreativnih ljudi, ta prva Noć muzeja se pokazala jako, jako dobrim projektom, jer su se uključili svi od profesora, studenata, stručnih službi, pa je tako, na lijevoj strani vidite jedan bivši naš stručni suradnik je napravio jednu jako zgodan deplijan po uzoru na nekadašnje oglase, ljubavne oglase, gdje vidite, piše kako on privukao zapravo da publika dođe kod nas, gdje on napisao da visoka naučita i obrazovna institucija u najboljim godinama, što znači Akademija je jako stara, preko 100 godina, jel? Traži srodnu dušu radi avanture u Noći muzeja. Onda svi odsjeci su se uključili naravno u Noć muzeja, otvorene su klase. Primijetili smo da je posjetiteljima su upravo najzanimljivije je bilo ući u klase. Dakle, to su ljudi koji su do sada prolazili pored Akademije i naravno da nisu mogli iz čista mira ući i pogledati dok je u tijeku nastava, ali sad su oni mogli bez problema ući u te klase. Ovdje vidite jednu kiparsku klasu gdje su studenti modeliraju po modelu i naravno posjetitelji su ih mogli pitati kako ide uopće taj proces, zastati, gledati. Tako da je to se pokazao pun pogodak. Mi smo već na prvoj noći muzeja imali registrirano preko 1000 posjetitelja, što je zbilja nas jako iznenadilo s obzirom da nismo muzeološka ustanova. E, i sada na koji način smo mi još zamislili, to je, moram reći, bila moja ideja, na koji način privući publiku. Tako da smo zapravo radili oživljenu povijest ili living history ili taj storytelling. U svakom slučaju to je bio jedan nekonvencionalni način kako ispričati povijest ustanove i naravno priče iz arhiva. I kako je te 2015. godine tema je bila Izumi i otkrića Nikola Tesla, onda smo našli našeg kolegu jednog informatičara kojeg vidite na slici, koji se kostimirao u Nikolu Teslu, a do njega, ova osoba, to sam ja koja sam se kostimirala u Izidora Kršnjavog, koji je onda
provodio ljude po cijeloj akademiji, po starim ateljejima i pričala sam im o povijesti ustanove. Evo još jednom kolega, naš kostimiranu Teslu, moram napomenuti da nam je te prve godine jako veliku pomoć dala kolegica Ivana Bakal, kostimografkinja, i mi smo mogli ući u arhiv kostima HNK i izabrati kostime koje su nam trebali. Čak nam je došla i šminkerica da meni nalijepi bradu, da nas počešlja, da nas uredi, na šminka. I to je zbilja bila jedna prava oživljena povijest. Ljudima je to bilo jako interesantno. Na desnoj strani vidite na temu, dakle, Nikole Tesle, naši studenti su dobili zadatak da naprave po odsjecima svoje umjetničke radove. Sljedeća godina je bila 2016. Tema je bila Utemeljitelji i reformatori, Josip Juraj Strossmayer, hrvatski mecena. Sad, svake te godine na prvu mi nismo zapravo znali kako povezati, uvijek je teško točno povezati neke naše sadržaje sa točnim naslovom, točnom temom, jel, te noći muzeja. Kao i obično, zanimljive su bile otvorene klase, ova jedna klasa na slikarskom odsjeku. Tih dana obično iskoristimo priliku i probamo, kad ima puno ljudi, jel, posjetitelja, prodati neka stara izdanja. Naša, jel, akademija ima vrlo bogatu nakladničku djelatnost, naravno po nekakvim pristojnim cijenama. I te godine, dakle, kako je bila tema Utemeljitelji i reformatori, ja sam razmišljala šta da smislimo. Sjetila sam se da bi mogla, da su jedni od prvih osnivača akademije, su bili nekoliko profesora, jedan od njih je bio Rudolf Valdec, i onda sam zamolila našeg kolegu, profesora Stošića sa kiparskog odsjeka, i pitala ga da li bi se htio kostimirati u Rudolfa Valdeca. Onda prvo baš nije htio, međutim kad je vidio te lijepe kostime, otišli smo u taj arhiv kazališnih kostima, HNK, onda mu je to bilo jako zanimljivo i naučio je neku pričicu koju mora pričati posjetiteljima, a ja sam se istovremeno posudila jednu jako lijepu haljinu iz 20. godina i obukla sam se u Ivku Orešković, to je bila studentica koja je upisala akademiju 1908. godine, kasnije isto poznata umjetnica, i tako smo mi vodili posjetitelje po akademiji. Uvijek je ljudima zanimljivo, posjetiteljima, doći u slikarske klase gdje se nudi portretiranje posjetitelja, to je besplatno. I tu su uvijek veliki redovi, ljudi žele svoju djecu portretirati ili odrasli, i zanimljivo je kako za ove koji poziraju, tako i za ove koji gledaju, kako uopće taj proces nastaje. Evo još jednom, profesor Valdec na kiparskom odsjeku tumači kako nastaje kip, taj proces modelacije, a ja na bivšem prostoru naše bivše galerije, sad je to nažalost od potresa sve neupotrebljivo, ja vodim djecu i došla je baš nekakva školska grupa i tumačim im o povijesti i o prvim ateljejima na akademiji. Sljedeća godina je bila Noć muzeja 17. Tema je bila glazba i glazbeni velikani, njihov utjecaj na društvo. Evo još jedna meni jako lijepa slika, jedna naša bivša studentica portretira. Te godine je bilo jako teško kako povezati glazbu sada s likovnim umjetnostima. Onda smo se sjetili da bi mogli napraviti prezentaciju o našoj
jednoj važnoj učiteljici koja je predavala na akademiji, dakle ona je bila stručna učiteljica i profesorica na akademiji od 1919. do 1945. I zgodno je zanimljivo da je ona bila jedina u profesorskom zboru, jedina žena do negdje možda i 60-ih godina. Ona je bila poznata umjetnica primijenjene grafike, predavala je ukrasno pismo, metodiku pisma i kaligrafiju, a inače se bavila i grafičkim oblikovanjem i opremom knjiga. Također je izlagala na Pariškoj izložbi 1925. Tako da sam ja opet otišla u arhiv kazališnih kostima, pokušala što sličniju haljinu ili neku uniformu kao učiteljica, sam mislila da bi bilo zgodno i ja sam te godine glumila Olgu Heker. Posjetiteljima je uvijek zanimljivo doći u radionice odsjeka za konzervaciju i restauraciju. Tamo, evo ja ću vam pročitati čisto, je li to toliko bogat program, što je na primjer bilo 2020. Što se nudilo u tim radionicama. Dakle, posjetitelji su mogli pozlatiti svog anđela, mogli su raditi jednu fazu izrade replike skulpture Bogorodice s djetetom, imali su slikarsku kuhinju, mogli su naučiti kako spasiti zidne slike, onda upotreba UV fluorescencije pri istraživanju kulturne baštine, nadoknade u sloju nosioca štafelajne slike. Dakle, to je uvijek jedna od najzanimljivijih radionica gdje dolaze djeca, odrasli, i imaju tu radionice, ako ništa naprave, dobe jednog malog anđelčića i pomoću zlatnih listića ga pozlate i odnesu kući. Onda je došla 2018. Tema je bila Noći muzeja, muzej i sport. Studenti također odsjeka za konzervaciju i restauraciju su napravili ovaj plakat. Imali smo veliku prezentaciju sa profesoricom njihovom povijest umjetnosti, Tajanom Vrhovec Škalamerom, su napravili prezentaciju povijest sporta i igara kroz umjetnost. Također, u prizemlju u Akt sali je bila radionica odsjeka za konzervaciju i restauraciju. Grafičke radionice su također otvorene i uvijek zanimljive publici. Tu vidimo jednog našeg stručnog suradnika Igora Konjušaka kako objašnjava sa studentom jednim posjetiocima grafičke tehnike. Iza ove prve preše se baš ne vidi dobro, ali je naša najstarija preša iz 1913. godine koju su Krizman, Babić i Crnčić donijeli iz Beča, nabavili za grafičke tehnike na tadašnjoj višoj školi za umjetnost i umjetni obrt. Prošle godine smo imali jednu zanimljivu temu na Noći muzeja koju smo nazvali Kopije i originali, gdje smo izložili jednu jako lijepu sliku koju čuvamo upravo u svom fundusu od Miroslava Kraljevića, znači kopija po Jordansu, satiru posjeti kod seljaka, i htjeli smo ljudima približiti odnos, ova slika od Kraljevića je kopija, dakle po Jordansu, i htjeli smo približiti na koji način se nekad zapravo je bilo normalno učiti, kopirati slike, sjediti u muzejima, pred svojim štafelam i kopirati važna remek dijela umjetnosti, da su na taj način bivši studenti zapravo učili. Ne samo na taj način, nego po sadrenim modelima koji se i dalje čuvaju u hodnicima naše ustanove.
da sad malo pređemo s Noći muzeja gdje smo zbilja aktivni, dakle od 2015. godine, i moram napomenuti da smo i prije, dakle nego smo se uključili u projekt CreArh, koji već više od 2 godine uspješno surađujemo s gospođom, našom kolegicom Vlatkom Lemić, dakle mi smo nekako osjetili da trebamo taj naš arhiv koji je jako vrijedan i fundus približiti javnosti, i preko te Noći muzeja smo mi zapravo napravili iskorak koja se pokazalo punim pogotkom, jer od prve noći 2015. kad smo imali, rekla sam, 1000 posjetitelja, jedne godine smo imali skoro, mislim, i 3000. To su bile takve gužve da mi nismo stigli obraditi uopće ljude. Morali smo puno više uključiti ljudi da nam pomažu u ta vodstva, te storytellinge. Tako da je interes zbilja bio velik. A osim tih Noći muzeja, dakle, imali smo 2019. predavanja o Branku Šenoj. Branko Šenoj je bio jedan od naših prvih profesora, isto možemo reći utemeljitelja akademije, inače poznati kulturni rad, djelatnik, intendant HNK, povjesničar umjetnosti. On je bio naš prvi predavač povijesti umjetnosti na akademiji, a to predavanje smo napravili povodom 140. godišnjice rođenja i 80. godišnjice smrti u suradnji s kućom Šenoa i gospođom Jasminom Rajs i u suradnji s teatrologom gospodinom Borisom Senkerom. To je bilo jako zgodno i dosta posjećeno. Još neki projekti na koji način mi pokušavamo upoznati ljude sa značenjem našeg arhiva. Ove godine je bila jedna velika izložba koja je bila zapravo i međunarodna i međuinstitucionalna. To je bila izložba Spone u Nacionalnom muzeju moderne umjetnosti, bivšoj modernoj galeriji. Dakle, to je bila izložba između Akademije likovnih umjetnosti i galerije Božidar Jakac i Kostanjevice na Krki i Nacionalnog muzeja moderne umjetnosti, gdje smo pokušali ukazati na važnost koju je imala Akademija u razdoblju između dva svjetska rata, kad na ovom području nije bilo takvih visoko obrazovnih umjetničkih ustanova i kada je na akademiju bilo upisano, dakle negdje do 46. Oko 100 slovenskih umjetnika. Izložba je bila jako zanimljiva, evo da vidite neke dijelove izložbe, osim tih studenata koji su kasnije akademije, dakle studenata Slovenaca koji su kasnije postali poznati umjetnici, tipa na primjer Gabriel Stupica. Također smo prikazali i dijela njihovih profesora, jer su oni učili kod tadašnjih vrhunskih profesora i likovnih umjetnika, znači kod Meštrovića, kod Tartalje, kod Babića, kod Becića, tako da je izložba, još uvijek ju možete pogledati, zaista se pokazala jako zanimljivo. To je isto dio s izložbe gdje smo izložili stare indekse iz arhiva u ove staklene vitrine, njihove svjedodžbe, njihove slike sa fotografije iz vremena života na akademiji. Tako da, evo, tu je akademija sudjelovala u ovom projektu Spone, dakle izložba u modernoj galeriji. Također još jedan veliki projekt, ove godine smo zbilja bili vrijedni, smo u suradnji sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti, Arhivom za likovne umjetnosti. A također moram reći da je to sve, to jest ovaj projekt Plastična anatomija je unutar CreArh projekta,
napravljen, dakle napravili smo, pokrenuli smo projekt Prvi hrvatski anatomski atlas za umjetnike u suradnji s kolegicama iz likovnog arhiva HAZU i prva konkretna prezentacija tog je bila izložba Sat anatomije nekad i sad u galeriji Širi u travnju ove godine. Pritom smo izdali i mali katalog izložbe, a u tijeku je priprema do kraja godine za jedno ozbiljnije izdanje, jer smo na toj izložbi htjeli pokazati na koji način se podučavala anatomija na Akademiji likovnih umjetnosti od početaka do danas, a sve je krenulo iz jednog arhivskog predmeta, to je anatomski atlas koji se čuva u arhivu, likovnom arhivu HAZU, koji su profesori Crnčić i Valdec napravili 908. za svoje učenike. Također, ne smijem zaboraviti da smo paralelno napravili online izložbu koju možete pogledati na stranicama Ikarus Hrvatska, Volja je kost, želja je mišić je. Dakle, tu istu izložbu i to svo istraživanje znanstveno gdje je povezana i likovne umjetnosti i medicina i antropologija i to smo sve uklopili u online izložbu koja se zove Volja je kostur, želja je mišić je. Također, od kad je počela suradnja sa kolegicom Vlatkom, Akademija likovnih umjetnosti sudjeluje na digitalnoj platformi Topoteka i priče iz arhiva. Moram napomenuti da su to odlične platforme zato što su dostupne, zato što su besplatne i suradničke, ali bitno je da su dostupne jer često arhivi nemaju mogućnosti financijske, kako i financijske tako i informacijske, jel? Nemaju takve resurse da bi mogli spremati i objavljivati i činiti dostupnim svoje gradivo, tako da su ovo odlične platforme gdje smo mi stavili u priče iz arhiva smo stavili jednu pričicu o privatnoj slikarskoj školi na akademiji, a u platformi Topoteka smo stavili dosta slika kao čisto jedna fotodokumentacija o djelovanju naše ustanove. I za kraj još jednom sretan Međunarodni dan arhiva.